Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Svakog dana u Sloveniju i Njemačku ode više od 35 radnika iz Bosne i Hercegovine. Ovoga ljeta autocestom od Bune do Republike Hrvatske počinje i gradnja Mostarske autoceste. Uručeni sporazumi o suradnji pri organizaciji posjeta Vukovaru učenika iz Bosne i Hercegovine. 32 godine Hrvatskog vijeća obrane. Sattler kritizirao Schmidta, bilo je još vremena da domaće vlasti usuglase izmjene i dopune izbornog zakona. Nastavlja se travanjsko rano ljeto, ali meteorolozi najavljuju promjenu vremena. Posao u zemljama Europe, točnije Njemačkoj i Sloveniji, tijekom protekle godine posredstvom Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine pronašlo je 13.490 radnika, odnosno svakog dana trbuhom za kruhom otišlo je njih više od 35. Tako je lani radno mjesto u Sloveniji putem spomenute agencije, koja za ovu zemlju vrši sva zapošljavanja, pronašlo 13.090 osoba, dok je za posao u Njemačkoj, gdje preko agencije idu samo osobe sa završenom srednjom medicinskom školom općeg ili pedijatrijskog smjera, koje imaju položen stručni ispit u Bosni i Hercegovini i znanje njemačkog jezika na minimum B1 nivou, izdano 400 radnih dozvola, pišu nezavisne novine. S obzirom na strateško opredjeljenje javnog poduzeća Autoceste Federacije BiH o ubrzanju investicijskog ciklusa u gradnji dionica na koridoru 5C, kao i dinamiku trenutačnih aktivnosti u Hercegovini, koje govore kako će do svibnja ili početka ljetne sezone doći do puštanja u promet dionice Počitelj-Zvirovići. Ocjena je kako će ovoga ljeta južni dio Bosne i Hercegovine zapravo dobiti više od 17 km autoceste. Naime, dionica od Počitelja do Zvirovića, uključujući i kolosalni most preko rijeke Neretve, dužine 980 metara, duga je nešto više od 11 km, no u smjeru Mostara na nju se odmah nastavlja dionica Buna-Počitelj u dužini od 7,2 km, koja je već završena i koja će sada moći biti puštena u promet. U Ministarstvu hrvatskih branitelja Republike Hrvatske u četvrtak su uručeni sporazumi o međusobnoj suradnji pri organizaciji posjeta Vukovaru učenika završnih razreda osnovnih škola iz Bosne i Hercegovine, koji se školuju prema nastavnom planu i programu na hrvatskom jeziku. Sporazumi koji su potpisani za iduće 2 godine, ovu i 2025. su uručeni predstavnicima ministarstva, gradova i općina iz Bosne i Hercegovine, prenosi HINA. Hrvatsko vijeće obrane HVO 8. travanj slavi kao dan utemeljenja. Sjećanje je to na 1992. godinu kada je HVO nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma definiran kao hrvatska komponenta Vojske Federacije BiH, a nakon reforme obrane 2005. transformiran je u prvu pješačku gardijsku pukovniju, jednu od 3 pukovnije u okviru oružanih snaga BiH.
Europska unija nije sretna zbog toga što je visoki predstavnik za BiH Christian Schmidt nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona, ali smatra da tu odluku sada valja poštovati i provoditi, izjavio je šef izaslanstva Europske unije u BiH Johan Sattler i pozvao vlasti Republike Srpske da ne posežu za protuustavnim mjerama. Nakon stabilnijeg razdoblja prema trenutnim prognozama 10. ili 11. travnja, srijeda i četvrtak, moguća je promjena vremena uz pad temperature i padaline. U vikendu za nama uživali smo u suncu i temperaturama uobičajenim za rano ljeto. Sudeći prema trenutnim prognoznim modelima, lijepo vrijeme će se nastaviti i u narednim danima, s tim da sredinom tjedna slijedi kratkotrajna promjena. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.